Dragi učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekciju iz hrvatskog jezika. U mjesečnoj temi Škola koju volim nalazi se naša današnja tema Pustolovni roman Trojica u trnju, a radit ćemo ga prema metodi Soba za bijeg. Ja sam Nikolina Nikolić. U današnjoj lekciji otkrivat ćete značenja književnog teksta na temelju suodnosa teme i motiva. Otkrivat ćete i objašnjavati događaje, ulogu likova te mjesto radnje u tekstu. Povezivat ćete tekst s grafičkim elementima, premetaljkama, rebusima i sl. Povezivat ćete vlastite doživljaje, spoznaje, razumijevanje teksta i čitateljsko iskustvo te se stvaralački izražavati potaknuti književnim tekstom. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu i olovku, te računalo ili mobitel s pristupom internetu za rješavanje zadataka za samostalan rad. Napominjem da u svakom trenutku možete zaustaviti video lekciju kako biste riješili ponuđene zadatke. Pa počnimo. Promotrite slike s desne strane. Imenujte predmete koje vidite na njima. Razmislite i otkrite predmet koji ih povezuje, koji im je zajednički. Usporedite svoje odgovore. Na prethodnim slikama nalaze se lokot, vrata i škrinja, a pretpostavljate da je predmet koji ih povezuje ključ. Zamislite da možete dohvatiti ovaj ključ sa slike i njime zaključati vrata prostorije u kojoj se nalazite. Sakrite ključ i zaboravite gdje je. Nalazite se u sobi za bijeg. Iz nje ćete izaći zajedno s junacima romana Trojica u trnju kad otkrijete sve zagonetke i pustolovne zadatke. Pa krenimo u svoju pustolovinu. Pročitajte ulomke iz romana. Obratite pozornost na opise likova jer će vam trebati za rješavanje sljedećih zadataka. On je dolazio na biciklu. Na glavi je imao žuti šeširić koji je bio sav načičkan značkama. U okvir bicikla bili su pričvršćeni štapovi za pecanje. Vraćao se iz ribičije. Hrvojev je otac sačuvao stare navike iz vremena kad su živjeli u trnju. Jako je volio trnje, predio malih kuća u kojem se rodio. U trnje moraš, Hrvoje, rekao je svome sinu. Bog dečki, dodao je potapšavši bracu po ramenu i opipavši tutove mišiće. Treba nahraniti Cumbiku i Bonzu. Dobro, Rista, rekao je Hrvoje. Rista je namignuo i otišao. Učite se, učite, juniori, reče braco i pogodi kamenčićem limenku. Pravio se važan, ne samo zato što je pištolj bio njegov. Braco izađe iz barake i uvrnu 2-3 puta svojim kukastim nosom. Majka je morala pripremiti ručak za sutradan i oni su joj u tome pomagali. Iz kuhinje je dopirao miris jela, a braco i Snježana su povremeno dovikivali majci. Opet biba. To ime je njima dvojici uvijek padalo na pamet kad bi netko spomenuo trnje. Jer o Bibi je Hrvoje često pričao, a oni je nikada nisu vidjeli, bar ne uživo. Biba je stanovala u Paromlinskoj kao i Hrvoje nekad i bila je važna zbog toga što je glumila u jednoj dječjoj TV seriji. Išla je na ritmiku, a bila joj je slika u studiju i to u boji. Braco pogleda djevojčicu. Imala je plave oči i dugu plavu kosu uhvaćenu u konjski rep. Preko ruke imala je mrežu u kojoj je nosila loptu i gimnastičke papuče. Bila je prilično visoka i hodala je neobično. Hodali su utrojeni s Paromlinsku. Biba u sredini, braco lijevo, a tu desno naprijed i otraga. Skakutao je, trčkarao, zastajkivao i pravio čučnjeve. Sve te pustolovine u vezi s Hrvojem, a sad još i Biba. Bilo je to malo previše za njega. Tako nešto on nikada nije trenirao. A tut doviknu iz čučnja. Nije, nije pretjerao, šuti bebac, progunđa braco, pa sad i tut po crvenje. Na drugoj strani ceste u dvorištu susjed Valent je popravljao auto.
Hauba je bila podignuta, dijelovi rasuti okolo po travi, a Valentu su ruke do lakata bile crne od ulja. Čovjek je na glavi imao žuti šeširić sa značkama, a na nogama gumene čizme. Takva je valjda bila ribička moda u Trnju. Ali tamo je već netko sjedio. Prepoznali su susjeda Cvika. Znali su ga samo iz viđenja, jer nije bio iz njihova stubišta. Imao je čupavu, rijetku kosu i naočale s vrlo debelim staklima. Stalno je nešto donosio i odnosio u nekim kutijama u svome sivom kombiju. Zastali su pred ulazom u svoje dvorište i zagledali se prema platformi. Ondje je opet sjedio susjed Cvik i nožem narezivao vrbove grančice. Napravio je već nekoliko novih svirala od vrbe. Pa ono sa Solarićem, reče žena, to je naš susjed. A znali su iz Hrvojevih priča. Bio je to čovjek koji je držao kuniće i golubove, pismonoše. Sinoć je starome Solariću pozlilo. Od čega, teta? Upita brzo Tut. Od srca, kimnu susjeda. Bili bi dobro pogledali i Hrvoja, njegove bistre plave oči iza naočala, njegove malko klempave uši. Hrvoja je bio zagriženi fotoamater i sam je izrađivao slike. Žmirkao je malo od slabovidnosti, a malo zato što su mu suze došle na oči. Vidjelo se sasvim dobro da zna što radi i da o svemu ima u glavi gotove planove. Poslušali ste i pročitali ulomke u kojima se nalaze opisi i postupci likova. Promotrite tablicu. Prema navedenim osobinama i asocijacijama u prvome stupcu otkrite o kojem je liku riječ. Spojite ime lika s navedenim osobinama tako da ispišete pravilnu kombinaciju slova i brojeva, na primjer A1, B2 i sl. Točnom kombinacijom otključat ćete sljedeći zadatak. Pod A se nalaze sljedeće asocijacije. Kukasti nos, ima sestru Snježanu, ima pištolj. Pod B, stalno nešto trenira, zovu ga bebac, školjav kao šibica. Pod C, konjski red, slika objavljena u studiju, bavi se ritmikom. D. Žuti šeširić sa značkama, gumene čizme, popravlja auto. E. Živi u Trnju, srčani udar, ima kuniće i golubove. F. Klempave uši, fotografira, oca zove Rista. G. Izrađuje svirale od drveta, ima naočale s debelim staklima, nož. H. Bavi se ribolovom, rođen u Trnju, prijateljski raspoložen prema sinu i njegovim prijateljima. A u sljedećem stupcu, pod 3 se nalazi Biba, pod 1 Braco, pod 5 Dedek Solarić, 2 Hrvoje, 4 Tut, 6 susjed Valent, 7 Hrvojev otac i 8 susjed Cvik. Spojite i napravite pravilne kombinacije. Provjerite svoje odgovore. Točni odgovori su sljedeći. A1, B4, C3, D6, E5, F2, G8 i H7. Čestitam. Možete otključati sljedeći zadatak. Pročitajte sljedeće ulomke iz romana. Obratite pozornost na mjesta odvijanja radnje. Kroz gusto šiblje na stazici došli su do ceste. Vidjeli su ga kako je prešao cestu i zašao među male seoske kuće koje su stajale ondje još mnogo prije nego što su dugave sagrađene. Hodali su polako niz Paromlinsku. Ulica je bila tiha, premda dosta široka. Sve su kuće u njoj bile prizemne i sve su imale lijepo uređene vrtove sa salatom i lukom. Ponegdje je raslo stablo jorgovana. Nastavili su dalje i stigli do broja 87. To je bila kuća Hrvojeve bake. Bila je žuta, imala je 4 prozora prema ulici. Otkrite riječi i pojmove koji se kriju u rebusima umetnutima u tekst. Pomoću njih slijedite tragove glavnih likova i otkrite neka od mjesta radnje u romanu. Gdje je Hrvoje ušao u autobus? Hrvoje je u autobus ušao u duga plus val bez krajnjeg l, jer se ovdje nalazi izostavnik,
plus ima riječ koju oduzmemo i. Dakle, ušao je u Dugavama. Duga plus va plus ma. Hrvojeva baka živjela je u par plus o plus mlin plus krojiti, riječ koje oduzmemo r i iti. Par o mlinskoj. Živjela je u paromlinskoj. Pročitajte tekst. Posebnu pozornost obratite na kretanje likova. Nastavili su dalje i stigli do broja 87. To je bila kuća Hrvojeve bake. Bila je žuta i imala je 4 prozora prema ulici. Braco se pope, stupi na tavan, načini nekoliko koraka i ode do ležaja. Bio je to neki stari madrac. Između vrta Hrvojeve bake i vrta susjeda Solarića ograde gotovo da i nije bilo. Nekad su tu stajale daske. Svladali su ogradu bez teškoća i našli se u susjednom vrtu. Vrt je bio sav zapušten, zarastao u korov. Iz vrta su ušli u dvorište. Ondje su našli kaveze s kunićima i krletkama. Prošli su preko širokog prostora ispred zastakljene zgrade u kojoj je bila banka. Ondje je još uvijek stajao policijski kombi. Braco je ušao za njim i zatvorio vrata. Našli su se u kuhinji. U kuhinji je bio nered. Na stolu 2 šalice za čaj, obje napola izbijene, novine na stolu, jučerašnje. Šahovnica sa započetom partijom. Štab za šetnju prislonjen uz vitrinu. Onda opaziše papirić. Stajao je na stolu pokraj šahovske ploče, zaboravljen i sam na kariranom stolnjaku. Na papiriću je bio crtež. Dragi učenici, zamislite da se nalazite u Trnju, Zagrebačkoj četvrti. Prošećite se Paromlinskom ulicom, kao i junaci romana, i zavirite u vrtove i dvorišta. Odgonetnite šifre i prepoznajte mjesta na kojima su se odvijale neke od situacija u romanu dok su Tut i Braco tragali za Hrvojem. Zapišite svoje odgovore. Prva šifra. 87, 4, žuto, marelice. Vjerujem da prepoznajete da se radi o kući Hrvojeve bake koja se nalazi na broju 87, ima 4 prozora prema ulici, žute je boje, a u vrtu raste marelica koju su Tuti Braco jeli još pomalo nezrelu. Druga šifra. Kombi, plavi natpis i staklo. Šifra je za veliku zgradu na početku Paromlinske ulice. Krletke, gušani, zaraslo, šifra je za vrt dedeka Solarića. Novine, šah i štap, pogađate, šifra je za kuću dedeka Solarića, njezinu unutrašnjost. A ležaj, prašina i znak na podu, za tavan u bakinoj kući. Pročitajmo sljedeće ulomke iz teksta. Obratite pozornost na pojedinosti koje će vam pokazati put ka Hrvoju kojega traže i dječaci. Braco i biba zastadoše. Tut je prstom upirao u jedno mjesto na trošnoj ogradi bakinoga vrta. Ondje je nekim čavlom bilo nešto izgrebeno. Ta izgrebotina bila je zapravo crtež. Bio je to krug. Naš znak, naš znak! U prašini na tavanskom podu braco ugleda znak nacrtan prstom. Krug prekrižen s 2 crte. Tut je drhtavim kažiprstom pokazivao na poštanski sandučić na unutrašnjoj strani vrata bakina stana. Na sandučiću je, prilično sitno, olovkom, bio nacrtan krug prekrižen 2 kosim crtama. Prisjetite se i nacrtajte tajni znak trojice dječaka koji im je služio za komunikaciju. Bravo, izvrsno ste to napravili. Idemo dalje. U sljedećim premetaljkama odgonetnite mjesta na kojima Hrvoje ostavlja tajni znak kako bi ga Tut i Braco mogli slijediti.
U svakom retku nalazi se skriveno jedno od tih mjesta u ovim premetnutim slovima. Zapišite svoje odgovore pa ćete kasnije lako provjeriti jeste li točno predvidjeli. Prvi red. Točan odgovor je na kariranom stolnjaku. Drugi red. Na ogradi bakine kuće. Treći red. Na tavanskom podu. I četvrti red. Na poštanskom sandučiću. Bravo, točno ste pogodili. Pročitajte tekst. Obratite pozornost na opis čovjeka s crteža. Braco priđe sandučiću pa ga otvori. Unutra je bio papirić. Braco ga razmota. Na papiriću je bio crtež čovjeka s brkovima i grguravom kosom i s ožiljkom na obrazu. Ispod crteža je pisalo: "Slijedite ovog čovjeka." Bio je to isti onakav crtež kakav su našli na stolu u stanu dedeka Solarića, samo što je ovaj novi bio sigurnije i bolje nacrtan. Na poleđini je pisalo: "Zmija tetovirana na lijevoj podlaktici." Prisjetite se što je bilo nacrtano na papiriću koju su dječaci našli u bakinu poštanskom sandučiću. Spojite opise uz riječi koje predstavljaju dijelove crteža. Izrasline kod raznih životinja, na primjer som, mačka. Tako je, to su brkovi. Gmaz bez nogu, često otrovnih zuba. To je zmija tetovirana na čovjekovoj podlaktici. Trag na koži od zarasle rane. Jasno, to je ožiljak koji je čovjek imao na svom obrazu. Koja je u valovima ili zapetljana. Odnosi se na grguravu kosu, a dio ruke naziva se podlakticom. Dragi učenici, slijedi još jedan šifrirani zadatak. Prema znakovima kojima su pridružena slova, odgonetnite što piše u Hrvojevoj poruci Tutu i Braci, koja se nalazi uz crtež koji im je ostavio. Provjerite svoje odgovore i ako ste točno riješili, otključajte sljedeći zadatak. U poruci je pisalo: "Slijedite ovog čovjeka." Pročitajte ulomak i prisjetite se jednog napetog događaja u romanu. Zaključite tko se pojavio na vratima barake. Začu se kako su vanjska vrata malo škripnula. Onaj tko je dolazio veoma se trudio da bude tih. Braco se trže, ode do stola, uze onu željeznu šipku kojom je razvaljivao brave. Tut je sjedio na podu, buljeći u vrata dok mu se donja čelju stresla. Onda se vrata malo pomakoše. Očito netko ih je izvana gurao, ali vrlo blago i oprezno jer nije znao što ga čeka unutra. Zločinac je shvatio da je netko prodro do njegova plijena. Vrata se još malo makoše. Na pragu je stajao Hrvoje. Protumačite riječi prema navedenim opisima, te ih pronađite u osmosmjerci. Prvo, niska drvena zgrada. Trebate pronaći riječ koja opisuje nisku drvenu zgradu. Zatim, predmet za stvari nosi se u ruci ili na ramenu. Treće, dio pokućstva. Četvrto, vatreno oružje kratke cijevi. Peto, debela nit služi za vezivanje. Šesto, hladno oružje za rezanje. Sedmo, čarapa od gležnja do koljena. Osmo, službenici koji štite zakon. Sve su to riječi koje smo susreli u ovom romanu. Provjerite svoja rješenja. Pod brojem 1 krila se baraka. I evo gdje možete naći u osmosmjerci. Pod brojem 2 krila se torba. Pod brojem 3 ormar. Pod brojem 4 pištolj.
pod brojem 5 konopac, pod brojem 6 nož, pod brojem 7 dokoljenka i pod brojem 8 policajci. Odlično ste ovo riješili, dragi učenici. Dragi učenici, slijedi zadatak pisanog izražavanja. Pomoću riječi koje ste otkrili u premetaljci, sažeto prepričajte dio radnje koji predstavlja vrhunac i početak raspleta romana. Podsjetnik neka budu i sličice s desna. Ako niste još pročitali roman, predvidite što se dogodilo, ali svakako pročitajte i uvjerite se jeste li bili u pravu. Usporedite svoje uratke. Vjerujem da se podudaraju s ovim ovdje predloženim. Braco i Tut vidjeli su sumnjivca kako ulazi u njihovu baraku te su to prijavili policiji. Nakon toga pošli su do barake kako bi otkrili što se ondje skriva. Oprezno su ušli obijajući lokot na vratima. U desnoj sobi vidjeli su zaključani ormar koji je braco otvorio šipkom. U ormaru je bila velika crna torba puna novca. Shvatili su da pljačkaši banke ovdje skrivaju oteti novac. Razmišljali su što će učiniti, no tada su se začuli zvukovi, pucketanje grančica i koraci. Prestrašili su se da dolaze lopovi, no to je bio Hrvoje. Bilo im je lakše, no ubrzo su u baraku doista došli lopovi, a to su bili sumnjivac kojeg su slijedili i susjed Cvik. Zavezali su dječake konopcem i htjeli pobjeći s novcem, no tada su se začule prijetnje i povici izvana, a dječaci su ugledali bijele dokoljenke i plave oči, odnosno Bibu. S Bibom su stigli policajci koji su uhitili lopove. Pročitajte tekst završnog dijela romana i zaključite. U sobi se slavilo sve u 16, a Tut je bio zavaljen u naslonjaču kao beg. Baš tada Hrvojeva majka reče: "Gledajte maloga kako se umorio, spava jadničak." Odgonetnite. Kojom rečenicom koju su braco i Hrvoje rekli uglas završava roman? Otkrite je pomoću glagola u trećem licu jednine prezenta koji označava jednu uobičajenu Tutovu radnju koju on stalno ponavlja i imenice koja se krije u slici s desna. Rješenje je: trenira spavanje. Dragi učenici, dobro ste surađivali s likovima u njihovoj pustolovini i stoga sam sigurna da ćete brzo pronaći ključ za izlazak iz sobe. Vrijeme je za samovrednovanje. Razmislite o aktivnostima, zaključcima i idejama do kojih ste došli čitajući roman i rješavajući zadatke, te dopunite sljedeće rečenice po vlastitom mišljenju i želji. One se odnose na promjenu vašeg stava o komu ili čemu, o tome da ste možda nečega postali svjesni, nešto vas je možda iznenadilo. Povezujete događaj u romanu s nečim što je vama blisko iz vašeg iskustva ili iskustva osoba s kojima se družite. Suosjećate li s kim? Izaberite jedan od zadataka koji ćete samostalno riješiti. Prvi zadatak. Sažeto prepričajte radnju romana tako da upotrijebite prepričavanje s promjenom gledišta. Dakle, prepričavajte u prvom licu kao jedan od likova i sami odaberite koji ćete lik biti. Drugi zadatak. Napišite sažetak nastavka romana u kojem će se braco, Tut i Hrvoje naći u novoj pustolovini. Podijelite svoje ideje s drugim učenicima u razredu i glasajte za najbolji prijedlog. Treći zadatak. Izaberite 2-3 lika i prema opisima u romanu izradite njihov avatar. Možete ga izraditi u alatu Voki.com. Avatar je lik u obliku crteža koji predstavlja koju stvarnu ili zamišljenu osobu. Dragi učenici, nadam se da ste uživali u odgonetavanju raznih premetaljki, zagonetki, rebusa i svega ostalog što smo imali u ovoj video lekciji. Lijep pozdrav!